Izvolite, hvala. Hvala vam lijepa. Dobar dan, zahvaljujem lijepo na posjeti. Kao što ste čuli, ja se zovem Romana Matanovac-Vučković i zapravo bavim se intelektualnim vlasništvom, u tom dijelu i autorskim pravom na Pravnom fakultetu u Zagrebu. Jedno vrijeme sam bila zamjenica ravnatelja Državnog zavoda za intelektualno vlasništvo. Bila sam i predsjednica Vijeća stručnjaka za autorsko pravo u Republici Hrvatskoj, a sad sam predsjednica Žalbenih vijeća za industrijsko vlasništvo. Ja sam pokušala ovo današnje predavanje izbalansirati da nikome ne bude dosadno, ali već vidim ovdje par lica koja dobro poznajem, pa će i možda dio ovih predavanja biti dosadan u smislu da oni to već sve znaju. Ja se unaprijed ispričavam na tome, ali ću pokušati dati jedan obuhvatan prikaz onih intelektualnih tvorevina za koje smatram da ih možemo sresti u e-obrazovanju. I pokušala sam izdvojiti nekakve karakteristične primjere da vidimo šta se to može pojaviti. U ovom uvodnom predavanju, možda ako imate potrebu, slobodno me prekinite, pitajte ili na neki način, ako imate potrebu, možda nadopuniti nekom svojom observacijom, dobrodošla je. Dakle, kada govorimo o autorskom pravu, ja samo uvijek volim razdvojiti pitanja da je autorsko pravo zapravo jedan dio intelektualnog vlasništva. Jer često kolege iz prirodnih znanosti govore o autoru inovacije, o autoru izuma itd. Mi u pravu intelektualnog vlasništva te intelektualne tvorevine štitimo kroz dva, ajmo tako reći, sustava. Jedan sustav je autorsko-pravni sustav, a drugi je sustav industrijskog vlasništva. Tako da nećemo reći da imamo autora patenta ili autora izuma. Mi imamo izumitelja, jel? Jer se u pravima industrijskog vlasništva štite patent, što je zapravo državno odobrenje, odnosno potvrda o tome da je vaš izum ima nekakav monopolni položaj na određenom teritoriju. Industrijskim vlasništvom nadalje štiti se i žig ili možda će vam biti pristupačnija riječ trademark, dakle oznaka razlikovanja kojom se može primjerice označiti proizvod ili usluga. Zatim imamo industrijski dizajn koji nije umjetnički dizajn, nego je više upravo, kako mu i samo ime govori, industrijski dizajn, znači nekakvo vanjsko oblikovanje predmeta. I onda imamo oznake zemljopisnog podrijetla, oznake izvornosti i topografije poluvodičkih proizvoda. Ovo dvoje mislim da za e-obrazovanje nije bitno. Dakle, s te strane imamo pravo industrijskog vlasništva, ta se prava uvijek stječu u postupku pred nadležnim tijelom. U Hrvatskoj to je Državni zavod za intelektualno vlasništvo. O tome danas nećemo govoriti, ali sam imala potrebu nekako razgraničiti to pitanje, znači industrijskog vlasništva, pitanje patenta, žiga, industrijskog dizajna, to je nešto potpuno izvan ovoga što ćemo danas govoriti. Mi ćemo danas govoriti o autorskom pravu i srodnim pravima. Dakle, govorit ćemo o tome kako se štite tvorevine sa umjetničkog, znanstvenog i književnog područja, pri čemu osim autorskog prava, znači prava na autorskom djelu, postoje i srodna prava za e-obrazovanje. Od ovih ovdje nabrojanih srodnih prava možda bi najznačajnije bilo pravo proizvođača baza podataka i pravo nakladnika. Dakle, ajmo mi sad nešto o autorskom pravu. Da bi autorsko pravo nastalo, nije potrebna nikakva registracija, nije potrebno nikakvo odobrenje nadležnog tijela. Autorsko pravo nastaje u trenutku kada je nastalo samo djelo. To je tako svugdje u svijetu. Osim u onim državama, nekim državama anglosaksonskog kruga u kojima je potrebno da se djelo i objavi. Ali u svakom slučaju nigdje nije potrebno da državno tijelo dade nekakvo odobrenje za nastanak autorskog prava. Ono što je potrebno da bi nešto bilo zaštićeno autorskim pravom jest da je to novo.
Međutim, za razliku od patenta gdje će se u posebnom postupku ispitivati novost i gdje ćete vi imati situaciju da će ispitivač pretraživati baze podataka i gledati je li taj izum već negdje prije postao objavljen, dostupan javnosti, da li se primjenjuje u Japanu, Koreji ili SAD-u. Za razliku od tog sustava, patentnog sustava, u autorskom pravnom sustavu mi imamo subjektivnu novost. Dakle, potpuno je moguće da dvojica autora stvore isto ili vrlo slično autorsko djelo, ne znajući jedan za drugoga, svaki od njih na svojem djelu imat će autorsko pravo. Za autorsko pravo nije potrebno da izmislite nešto što nikada nije postojalo. To nije nikakva inovativna u smislu izuma kreativna djelatnost, već je potrebno da je to nešto što je proizvod ljudskoga duha, što je netko stvorio i što je njemu osobno subjektivno novo. U tome smislu, dakle, govorimo o autorskome pravu. Iz književnog, znanstvenog i umjetničkog područja ne misli se tu niti na književnost, niti na umjetnost, niti na znanost kao takve. Misli se na ono što se sve može smatrati da dolazi iz tog područja. Pa kad govorimo o umjetnosti, i Rembrandtova slika naravno bit će zaštićena autorskim pravom, ali ako ja nešto naslikam, pa koliko toliko ulazi u neke okvire uljuđenog izražaja likovnog, i to će biti zaštićeno autorskim pravom, iako ja zaista nisam baš neko ko je talentiran za likovni izražaj. Jednako tako i kod znanosti, jer ne mora nešto biti izvorno, originalno, znanstveno u smislu nekakvog izvornog znanstvenog članka ili preglednog znanstvenog članka, dovoljno je da to bude s područja znanosti, dakle određeni tekst koji će primjerice u medicini opisati rezultate nekakvog istraživanja, gdje će biti subjektivno nov na način da ga je onaj tko je proveo istraživanje ima određene svoje rezultate i na svoj osobni način je te rezultate prepričao i prikazao u jednom prikazu na dvije ili tri stranice teksta. Jednako tako u pravnom smislu, znači ako neko piše pravni članak, ne mora biti izvorni znanstveni niti pregledni znanstveni, dovoljno je da bude i stručni članak ili nekakav prikaz i to je sve autorsko djelo. Ono što je važno za autorsko pravo jeste da je riječ o izražaju. Same ideje kao takve nikada nisu zaštićene. Ideje su slobodne. Dakle, kaže netko ja imam ideju, onda mi je kolega ukrao ideju, pa je on po toj ideji napravio nekakav svoj novi program, pa je on po toj ideji napravio svoju knjigu ili svoje predavanje ili nešto slično. To je dopušteno. Jer ideje kao takve slobodne su i nitko ne može imati monopol na ideji. Jer cijela priča oko autorskog prava jest priča o monopolu. Dakle, sva prava intelektualnog vlasništva zapravo su monopolna prava. I onda kad vi imate to pravo, za vrijeme dok ga imate, imate ga samo vi. Imate jedan monopol na određenom teritoriju. Zbog toga same ideje, kad bismo svi imali monopole na našim idejama, onda nitko ne bi mogao ništa stvarati i jednostavno iz tog razloga se još u Bernskoj konvenciji jasno izrazilo da se autorskim pravom može štititi samo ono što je izraženo. Naš Zakon o autorskom pravu i srodnim pravima, to je skraćenica gore napisana, u članku 5 ima definiciju autorskog djela. Vidite da je ta definicija vrlo široka i vidite da nakon te definicije jest jedna lista primjera autorskih djela. To nipošto ne znači da su to jedina autorska djela koja se mogu štititi. Upravo ova riječ osobito govori nam da je riječ o primjeričnoj listi i zbog toga zapravo svaka originalna intelektualna tvorevina iz književnog, znanstvenog ili umjetničkog područja koja ima individualni karakter može biti zaštićena autorskim pravom bez obzira na to gdje je fiksirana, je li uopće fiksirana na neku materijalnu podlogu, na koji način je izražena, može biti izražena govorom, može biti izražena pismom, likovnim izrazom, sviranjem. Dakle, primjerice glazbeno djelo, ne moraju biti napisane note da bi bilo zaštićeno autorskim pravom, nego jednostavno može biti odsvirano, otpjevano, predavanje, ne mora biti napisano. Govoreno predavanje također je zaštićeno autorskim pravom.
Ovdje bih posebno još istaknula neka pitanja koja su vezana uz e-obrazovanje, a to se vjerojatno kroz taj sustav, nekakav interaktivni sustav se može stvoriti u kojem su i određeni zadaci za provjeru znanja, za ponavljanje itd. I svi ti zadaci mogu biti zaštićeni autorskim pravom, ali ne zadaci kao takvi, nego način na koji ste vi rasporedili zadatke od broja 1, primjerice do broja 20. Jer je to ima određen sustav, određenu metodu kako ste radili. Niste ih nasumično izabirali. Dakle, nekakva zbirka zadataka također je zaštićena autorskim pravom. Jednako tako i baza podataka može biti zaštićena autorskim pravom. S tim da naš zakon razlikuje zbirke od baze podataka, pa kaže zbirke su svi oni nekakve zbirke autorskih djela ili podataka ili druge građe koje su prema izboru i raspodjeli sastavnih elemenata autorska djela, a kod baze podataka moraju biti pojedinačno ti elementi baze podataka pristupačni elektroničkim ili drugim sredstvima. Dakle, u e-obrazovanju vjerujem da će vrlo često i u onim slučajevima kad vi imate nešto što samo po sebi pojedinačno ne bi bilo zaštićeno autorskim pravom, kada su ti podaci svrstani po određenom sustavu, po određenoj metodi, sa određenom svrhom, onda taj sustav, ta zbirka u najvećem broju slučajeva će zapravo biti zaštićena autorskim pravom. Da ne govorimo naravno o bilo kakvim tekstovima koje ćete objaviti, koje ćete napisati i slično. S tim u vezi, ako se prevode neki strani primjeri nekakvih modula za učenje i tako dalje, naravno da se mora riješiti ta autorska prava, ali jednako tako sam prijevod na hrvatski jezik zaštićen je autorskim pravom, pri čemu naravno i prevoditelj koji prevodi može biti angažiran temeljem ugovora o autorskom djelu. Pardon. Dakle, i sam prijevod zaštićen je kao autorsko djelo, pri čemu i druge prerade. Znači, ako ste dobili dopuštenje da modificirate određeni modul ili neki način kako se nešto radi, kako se sastavlja određeni nastavni materijal, i to, dakle, što ste vi napravili, bez obzira što ste preradili tuđe uz njegovo dopuštenje, ta prerada bit će jednako tako zaštićena autorskim pravom. Autorsko pravo štiti djelo u cjelini, ali štiti i njegove pojedinačne dijelove. Ako imate knjigu, u knjizi je 10 poglavlja. Cijela knjiga je zaštićena autorskim pravom, ali i svako poglavlje pojedinačno samo za sebe jest jedna cjelina, sustavna cjelina. U tom smislu također je zaštićena autorskim pravom. Kome pripada autorsko pravo? Uvijek, bez iznimke, po hrvatskom zakonu pripada fizičkoj osobi koja je djelo stvorila. Nikada i baš nikada autorsko pravo neće pripadati izvorno pravnoj osobi. Uvijek je fizička osoba autor djela. Prema tome, ako je riječ o autorskom djelu koje je stvoreno u radnom odnosu, autorsko pravo pripada zaposleniku, radniku. Ako poslodavac želi steći nekakva imovinska prava u pogledu toga djela, to mora biti navedeno ili u ugovoru o radu, ili o pravilniku o radu kojem ćete vi pristupiti kad sklopite ugovor o radu, ili u nekakvom drugom aktu, ako ne znam, ima kolektivni ugovor ili nešto slično. Ali u svakom slučaju, autorsko djelo izvorno pripada fizičkoj osobi koja je djelo stvorila, u tom smislu i radniku koji je zaposlen. Kako je situacija da imate profesora koji je stvorio jedan kolegi, izborni kolegi, i sad taj profesor prilazi s jedno sveučilište na drugi sveučilište? Da li sveučilište na kojem je stvoreno taj, on nosi kolegi sa sobom, naravno, između ostalo, da li sveučilište ima pravo nekog druga doživjeti za potpuno isti kolegi, ili ne po ovom ovdje? Pri tome mislim, ne mislim samo na sadržaj, mislim na sam kolegi kao takav, sam naziv, znači ne prezentaciju, ne slike, ne ono, baš naziv kolegija. I
smisao tog kolegija? Dakle, ako je netko smislio kolegi, to je još uvijek ideja. Dakle, ja imam ideju da se napravi kolegi o legislativi u audiovizualnoj industriji. Naprimjer, takav jedan kolegi postoji. I to je određena ideja, kao takva ona nije zaštićena autorskim pravom. Ali ono što sam ja napravila kao predavanja kroz taj kolegi, to je zaštićeno autorskim pravom i poslodavac, dakle bilo to sastavnica ili bilo sveučilište, moraju sa mnom sklopiti ugovor da bi mogli to koristiti na onaj način na koji žele. Znači kad ja odem da moje prezentacije, moja predavanja, moje zbirke zadataka mogu koristiti, u tom smislu bih rekla da treba ugovor o radu ili pravilnik to regulirati. A ako je riječ o samom nazivu kolegija, onda bih rekla da to nije zaštićeno autorskim pravom ovako kako ste mi vi sad pokazali. Znači oni mogu angažirati nekoga drugoga da smisli novi sadržaj kolegija. Za kraj, jer inače bi morali imati svi mikrofone. Evo, onda ću ja malo to požuriti, ja vidim da ima zainteresiranih po ovom pitanju, pa ću se požuriti preko drugih stvari. Slično kao kada, znači ako ste vanjski suradnik, sklopit ćete ugovor o narudžbi, primjerice autorskog djela, onda se i u takvom ugovoru trebaju riješiti pitanja, znači to što netko naručuje od vas autorsko djelo, to je lijepo, on će vam za to vjerojatno platiti nekakvu naknadu, ali ako želi još autorska prava na tome što je naručio, to mora izričito pisati u ugovoru o narudžbi. Ako to ne piše, znači netko naruči operu, i recimo Hrvatsko HNK, Hrvatsko narodno kazalište, naruči od uglednog skladatelja operu i skladatelj tu lijepo operu sklada i za to dobije 100.000 kuna plus porezi. Činjenica, znači plaćeno je to što je ovaj skladao operu, ali nije HNK na tome dobio nikakva prava. Da bi stekao prava, mora ili u tom istom ugovoru pisati nešto o stjecanju prava u korist HNK ili neki drugi ugovor se može sastaviti u tome smislu. Dakle, sam po sebi ugovor o narudžbi nije ugovor kojem se stječu sva autorska prava, nego se to mora izrijekom navesti u tom ugovoru. Ovo smo već spomenuli prije, dakle, autorsko pravo stječe se stvaranjem autorskoga djela, objava nije pretpostavka za stjecanje autorskoga prava. Onog trenutka kad ste to napravili kod sebe u sobi, vi ste autor i imate svoje autorsko pravo. Od čega se autorsko pravo sastoji? Imovinska autorska prava, moralna i druga autorska prava. Imovinska komponenta autorskog prava podrazumijeva pravo reproduciranja, što znači umnožavanja. To je isključivo pravo, bez dopuštenja autora ne smije se umnožiti autorsko djelo. Distribuiranje podrazumijeva distribuiranje materijalnih primjeraka. Dakle, distribuiramo knjigu, ali nećemo distribuirati putem interneta. Kad govorimo o internetu, onda govorimo o priopćavanju javnosti. Dakle, stavljanje na internet je jedan oblik priopćavanja javnosti. Terminus technicus u Zakonu o autorskom pravu vam je stavljanje na raspolaganje javnosti. Tako se kaže, znači, kad se nešto stavi na internet, onda smo stavili na raspolaganje javnosti, nismo ga distribuirali. I četvrto imovinsko pravo jest prerada. Vi možete tim pravima raspolagati u korist poslodavca, u korist trećih, na način što ćete za njih osnovati pravo iskorištavanja. Dakle, oni će steći pravo iskorištavanja na način da mogu reproducirati neograničeno nekakvu knjigu ili mogu reproducirati u 50 primjeraka ili 500 primjeraka na teritoriju Hrvatske ili ćete im reći na teritoriju Europske unije ili ćete im reći za cijeli svijet. Također ćete u ugovoru navesti da li je to ograničeno, pa ćete reći ima to pravo 5 godina ili ima 10 godina ili ima zauvijek, koliko god traje autorsko pravo. Dakle, sve te elemente moramo navesti u ugovoru. Moralna autorska prava su neotuđiva, neprenosiva, njima autor ne može raspolagati za vrijeme svoga života. Ona jedino prelaze na nasljednike u trenutku autorove smrti, pri čemu nasljednici naravno neće steći moralno pravo da oni se mogu, recimo, potpisati kao autori. Oni ta prava jedino mogu izvršavati onako kako bi ih izvršavao autor da je živ. Dakle, kad govorimo o moralnim pravima, imamo pravo prve objave. Samo je autor ovlašten odlučiti kada, kako i na koji način, u kojem obliku, gdje će njegovo djelo po prvi puta biti objavljeno javnosti.
To je moralno pravo autora. Prema tome on može zaključiti, ovo mi se ne sviđa, ja jesam to stvorio, ali to će stajati kod mene u ladici cijeli moj život. Ili ja dopuštam da se to objavi tek kad ja umrem. Ili dopuštam da se to objavi tek nakon 20 godina. Pravo paterniteta, znači autor uvijek mora biti naveden kao takav kad god se djelo koristi. Na uobičajen način naveden, znači ako je riječ o radijskoj emisiji, onda bi speaker trebao reći sada ćemo poslušati autorsko djelo toga i toga. Ako je riječ o knjizi, naravno mora biti naveden na knjizi. Ako je riječ o računalnom programu, bit će vjerojatno tamo u onom nekom dijelu računalnog programa navedeno i njegovo ime. Pravo integriteta, znači ne smijete mijenjati autorsko djelo, ni na koji način. I pravo na čast i ugled, znači ne smije se koristiti autorsko djelo na način koji je protivan časti ili ugledu autora. Tu postoji još pravo pokajanja o kojem ja ne bih sad previše govorila, jer nikad nisam čula da ga je neko u praksi proveo. A to je slučaj kada, recimo, neku knjigu stavite javnosti, znači nakladnik koji je već distribuirao i onda nakon 10 godina autor shvati da je promijenio svoje stavove i želi da se povuče to djelo iz javnosti, pri čemu onda nakladniku mora nadoknaditi štetu. Imamo i druga prava autora, kao što je pravo na naknadu za privatno kopiranje, pravo slijeđenja za likovna djela, ali mislim da u ovom trenutku o tome ne treba previše trošiti vremena. Osim srodnih prava koje smo tamo već vidjeli, već smo naglasili, znači postoji srodno pravo proizvođača baza podataka i pravo nakladnika. Malo ćemo kasnije o pravu proizvođača baze podataka govoriti detaljnije. Autor ima svoja isključiva prava koje smo govorili, međutim jednako tako i javnost ima svoje interese i zbog toga ta autorska prava trpe određena ograničenja. Kao prvo, autorsko pravo ne traje vječno, to svi znate, nego 70 godina nakon autorove smrti. Što se tiče srodnog prava proizvođača baze podataka, ono traje svega 15 godina od završetka izrade baze. Postoji brojna sadržajna ograničenja, ja vas upućujem da ih pogledate u članku 80 do 98, jer neću pojedinačno o svakom od njih govoriti, a u nastavku sam neka od tih ograničenja istaknula za koje smatram da bi mogla biti aktualna kada govorimo o e-obrazovanju. Kako se raspolaže autorskim pravom, to smo već rekli. Dakle, uglavnom ćemo raditi ugovore u kojima ćemo za druge osnivati prava iskorištavanja. To je zapravo jedna vrsta licencije. Kad drugome date pravo da koristi vaše djelo i od toga uživa materijalnu nekakvu dobit. Idemo sad malo o karakterističnim primjerima u e-obrazovanju. Dakle, šta bi nam moglo doći sa one liste kao nekakva autorska djela koja bi bila prikladna za autorsko-pravnu zaštitu kada je riječ o e-obrazovanju. U svakom slučaju ja nisam htjela pisati posebno nekakve detalje. Sva pisana djela, je li to e-knjiga, je li to skripta, je li to tekst, prikaz, članak, dakle, apsolutno, rekla bih, svaki tekstualni izraz može biti zaštićen autorskim pravom ako ima tu jednu minimalnu razinu kreativnosti koja se traži za autorsku pravnu zaštitu. Onda smo rekli također prijevodi autorskih djela kao takvi, znači ako prevedete i sam prijevod podložan je autorsko pravnoj zaštiti. Crteži, planovi, skice, tablice, drugi prikazi znanstvene i tehničke prirode, zatim razne karte koje ćete eventualno staviti na internet, bilo da je riječ o geografskim kartama, ali isto tako i povijesnim kartama. I ono što je važno, kad mislite da nešto samo po sebi, neki podaci ne bi bili zaštićeni autorskim pravom, uvijek treba gledati jesu li ti podaci svrstani na određeni način, po određenom sustavu, po nekoj metodi, jesu li odabrani po određenom sustavu i metodi i svrstani u zbirku. I često kada nešto ne možemo samo po sebi zaštititi autorskim djelom jer je riječ o zapravo podatku koji ne podliježe autorsko-pravnoj zaštiti,
skup tih podataka u nekakvoj zbirci bit će kao takav zaštićen. Ako imamo dvojbu o tome je li neko autorsko pravno, neka tvorevina autorsko djelo, onda zapravo jedini tko nam može dati konačan i pravno relevantan odgovor na to jest sud. Nijedno drugo tijelo nije ovlašteno davati konačan sud o tome što je autorsko djelo. Mi možemo o tom, to jedan drugome priznati i najčešće se to u pravnom prometu i događa. Znači, ne stavljamo uopće u pitanje da je nešto autorsko djelo. Međutim, moguće je da se dogodi, ako postoji spor između stranaka o tome da netko tvrdi da je nešto povrijeđeno, a onda ovaj drugi kaže, ali to što si ti napravio uopće nije autorsko djelo, odgovor na pitanje je li jest ili nije daće sud povodom tužbe i u tom slučaju mi ćemo imati situaciju gdje će možda sud pozvati i nekog vještaka stručnog za određeno područje. Jer sudac možda ne može biti potpuno svjestan činjenice da li određena zbirka matematičkih zadataka ili zadataka iz fizike uistinu kao takva intelektualna tvorevina koja zaslužuje autorsko pravnu zaštitu, onda će vjerojatno angažirati nekog vještaka iz tog područja, iz te struke i onda će taj vještak pomoći sudu da donese odluku o tome. Kada govorimo o e-obrazovanju, onda mogu doći u obzir sljedeća isključiva prava nas kao autora. Dakle, možemo imati isključivo pravo reproduciranja, odnosno umnožavanja, pri čemu download sa interneta je također umnožavanje, odnosno reproduciranje. Dakle, svaki umnoženi primjerak, bez obzira na koji način on nastao, podrazumijeva da je netko konzumirao pravo umnožavanja, odnosno reproduciranja. Ako govorimo o našem pravu distribuiranja, onda prisjetimo se riječi o materijalnim kopijama. Znači, mi smo stavili nešto na internet, pa je onda student umnožio to sebi, stavio na isprintao na papiru i onda on taj papir dalje distribuira. U tom slučaju govorimo o pravu distribucije. Jel? A ako je student to poslao putem interneta, onda imamo i dalje ili reproduciranje u kombinaciji sa priopćavanjem javnosti. Pri čemu, rekli smo, terminus technicus je stavljanje na raspolaganje javnosti. Čim ste nešto stavili na raspolaganje javnosti, često se izlažete tome da netko to uzme, neovlašteno preradi i pokaže kao svoje. I tu postoji imovinsko isključivo pravo prerade, koje može biti na takav način povrijeđeno. Dakle, to su imovinska prava koja dolaze u obzir prilikom korištenja autorskog djela u e-obrazovanju. A moralna prava, naravno, tu su pravo paterniteta, integriteta, pravo na čast i ugled autora. Dakle, ne smije se koristiti autorsko djelo u onom kontekstu koji bi vrijeđao njegovu čast ili ugled. Kakvom smo položaju mi kao korisnici tuđih autorskih djela kad stvaramo svoje nove sadržaje? Šta smijemo činiti? Ono sam vam spomenula, one članke od 80 do 98 Zakona o autorskom pravu. Ovdje su neki primjeri koji su tamo izrijekom propisani i koje bismo možda mogli imati interes primijeniti u e-obrazovanju. Pa jedan od tih izuzetaka kaže da su javni arhivi, knjižnice, obrazovne i znanstvene ustanove koje svoje usluge ne naplaćuju, ovlaštene bez dopuštenja autora i bez naknade, najviše u jednom primjerku reproducirati autorsko djelo na bilo koju podlogu. To je zapravo riječ o stvaranju nekakvih backup kopija, odnosno tih arhiva, koje neće biti, dakle, jedino što smijete bez dopuštenja je umnožiti taj sadržaj. Ali ne smijete ga dalje distribuirati, ne smijete ga staviti na internet prema ovom članku. Jedino što smijete je smijete stvoriti vlastitu jednu backup kopiju. Pardon. To je isto javnost.
jer imamo i definiciju javnosti u Zakonu o autorskom pravu koja definira javnost, dakle sve ono što nije uzak krug obiteljskih i prijateljskih odnosa. Dakle, i svadba koja je veća od 20 ljudi prema sudskoj praksi Visokog prekršajnog suda je javnost. Dakle, u tom slučaju i kad su samo studenti u igri, znači studenti jednog kolegija, to je javnost. Kada bih ja sa svoje 10 prijateljica, zaista moj, ne Facebook, nego mojih 10 prijateljica stvorila nekakav intranet, onda to ne bi bilo javno. Ali već ovo što ste rekli je javnost. Što je učionica? Isto javnost. Isto javnost. Znači, isto javnost. Ono što mi se gradimo trenutno, mi u stvari kršimo autorska prava svih onih koji kreirate javnost. Ne ako ste u ovima, vjerujem da jeste. Idemo dalje. Kaže, ne znam šta vi radite. Da. Evo, ali ono što recimo kaže, smijete stvoriti zbirku autorskih djela namijenjenu nastavi, pogledajte točku treću, ili znanstvenom istraživanju. Dakle, smijete stvoriti zbirku takvih djela, uzmete iz različitih autorskih djela, stvorite zbirku, smijete ju reproducirati, dakle umnožiti, smijete ju distribuirati, dakle podijeliti studentima, ali ju ne smijete staviti na internet. Jel? To je izričita zakonska odredba. Šta smijete raditi? Smijete citirati u mjeri opravdanoj svrhom u skladu s dobrim običajima i uvijek uz citat naravno navesti izvor i ime autora. I smijete kopirati za privatne potrebe, ali nikada ne cijelu knjigu, ne elektroničku bazu podataka i ne računalni program. To kopiranje znači isto umnožavanje, ali ne stavljanje na internet. Dakle, ja smijem sebi staviti na svoj hard disk, ali ne smijem dalje putem interneta to prosljeđivati. Osim onih, to sam vam spomenula, evo ako vi budete imali potrebu, to je članak 80 do 98, pogledajte si malo te izuzetke, možda ćete nešto moći koristiti, jer tu je jasno propisano šta se smije bez dopuštenja. Druga je stvar to što se čini bez dopuštenja, pa onda slijedom toga da se ne podižu tužbe, neke stvari prolaze kao takve. Što se tiče samih baza podataka, dakle, o njima smo već govorili, i sve što je rečeno za zbirke zapravo vrijedi za baze podataka koja su autorska djela. I nositelj autorskog prava tu je autor. Međutim, mi ovdje možemo tim srodnim pravom proizvođača podataka, baza proizvođača podataka, zapravo štititi nešto što nije autorsko djelo. Nego imate određene podatke koje se mogu razlistavati i mogu se, do njih se može doći elektroničkim putem, to je najvažnije, dakle taj način pristupa je najvažniji. Uopće nije riječ o tome da je nešto kreativno u smislu autorskog prava, nego je u to uloženo ili kvalitativno ili kvantitativno znatno ulaganje u nekakvom vremenu, u financijama, znači sredstvima ili trudu. Dakle, ako je netko prikupljao 30 godina podatke o tome tko je sve stvarao audiovizualna djela u Hrvatskoj iz javnih financija, dakle javnim financiranjem, i onda je on to 30 godina stvarao i onda je napravio nekakvu bazu podataka koja sama po sebi ima imena, prezimena, nazive autorskih djela, izvor financiranja, onda to neće biti za, i nije nikakav poseban sustav, nego su oni raspoređeni po godinama. Ali, upravo zato što je uloženo jako puno vremena i truda u prikupljanje tih podataka, on će imati srodno pravo proizvođača baze podataka, iako sama baza podataka kao takva ne treba biti zaštićena autorskim pravom. U tom smislu štiti se cijeli njen sadržaj i štiti se znatan dio, kvantitativno ili kvalitativno znatan dio. Mi smo se susreli sa nekim situacijama gdje je netko stavio na svoju web stranicu jednu veliku bazu podataka u kojoj postoje za određene gospodarske subjekte bili su relevantni podaci i onda su pomoću nekakvih softvera skidali sa te web stranice podatke sebi neki drugi subjekti. Oni su zapravo skinuli znatan dio tih podataka i zato su prekršili
ovo pravo proizvođača baze podataka i odgovarali na sud. Kad vi uzmete samo dio tih podataka kao korisnik za osobne potrebe, onda nećete prekršiti to pravo. Znači, ako se koristi samo neznatan dio, onda ne, osim ako se to koristi ponavljano i sustavno. Dakle, mora postojati određeni sustavan način korištenja neznatnog dijela, što se onda mora dokazati i na sudu. Oko tih baza podataka, znači isto imate pravo reproduciranja, distribuiranja i stavljanja na internet, što je znači javno priopćavanje. Računalni program zaštićen je autorskim pravom kao autorsko djelo. Ono jedino što je za računalni program posebno uređeno u odnosu na sva ostala autorska djela jest način uređenja pripadanja računalnog programa koji je stvoren u radnom odnosu. Rekla sam, nikad neće autorsko pravo pripadati pravnoj osobi. Niti sad ne pripada autorsko pravo kao takvo poslodavcu. Ono što je zakon propisao, da na temelju zakona poslodavac ima pravo iskorištavanja. Dakle, on ima ona imovinska prava. Ali moralna autorova prava i dalje ostaju kod autora, jer to naše, kažemo, mi imamo tu jednu monističku teoriju, neću vas sad opterećivati sa time, i zbog te monističke teorije zapravo autorsko pravo se gleda kao jedno, ono uvijek pripada fizičkoj osobi koja je djelo stvorila, a za nekoga drugoga možemo osnovati pravo iskorištavanja. E, zakon je to pravo iskorištavanja osnovao za poslodavca ako je riječ o računalnom programu stvorenom u radnom odnosu. I to je tako uređeno u Hrvatskoj po uzorom na direktivu o računalnim programima iz Europske unije. Kod računalnog programa, spomenula sam, nije dopušteno privatno kopiranje, ali se smije napraviti sigurnosna kopija. Kako ćemo izvršavati autorsko pravo u e-obrazovanju? Postoji individualno i kolektivno izvršavanje prava. Kod obrazovanja dolazi u obzir samo individualno izvršavanje, ja bih rekla. Riječ je o autorsko-pravnim ugovorima, pri čemu autorsko-pravni ugovori uvijek moraju biti u pisanom obliku, a moguće je da se sklope i ovi posebni ugovori, to je ugovor o radu, gdje će se urediti i status autorskog prava, i ugovor o narudžbi. U našem zakonu propisan je nakladnički ugovor. Međutim, nakladnički ugovor primjenjuje se, odnosno propisan je na način koji je svojstven za tiskanje djela, znači za stvaranje knjiga. Ako bismo ga htjeli primijeniti u e-obrazovanju, onda moramo to malo modificirati i govoriti o stavljanju na raspolaganju javnosti, recimo nekakve e-knjige ili drugog sadržaja. Pri čemu uvijek postoji obveza plaćanja autorske naknade i pri čemu se nakladnik, odnosno onaj koji je to sve skupa naručio, ako je riječ o ugovoru ovakve naravi, dakle ako za nekog radite neki sadržaj koji će se objaviti kao e-knjiga ili nešto slično, u tom slučaju uvijek je važno ugovoriti da taj koji je naručio brine se o tome da se to stavi na internet, odnosno da se iskorištava putem interneta. Uvijek je važno naznačiti koje je trajanje prava iskorištavanja, znači koliko dugo on to smije činiti, je li on ima isključivo ili neisključivo pravo, dakle, da li samo on smije to činiti ili vi smijete to isto pravo dati još nekome drugome. E sad, što se tiče područja, naravno, kod interneta ne možemo govoriti o tome, ali ja vjerujem da postoje načini na koje se može ograničiti, bilo da je riječ o korištenju jezika određenog, pa ćete onda mu dopustiti da koristi samo na hrvatskom jeziku, ako ne želite da se koristi na nekom drugom itd. I naravno uvjeti korištenja, pri čemu se najčešće misli na plaćanje autorske naknade. Autor u pravilu može ugovoriti kontrolu poslovnih knjiga, na koji način ćete vrlo često vidjeti i obim iskorištavanja, pa se u skladu sa tim može odrediti nekakva naknada, odnosno ako je naknada određena u postotku od prihoda, onda je itekako važno ugovoriti kontrolu poslovnih knjiga.
Dalje morate riješiti pitanje unošenja eventualnih poboljšica u nekakva nova izdanja. I uvijek postoji, i bez obzira na to što nije ugovorena, takozvana bestseller klauzula. Ako ste u jednom ugovorili naknadu koja je niska, ali to djelo doživi određeni financijski uspjeh koji je nesrazmjeran sa tako malom naknadom, onda se možete izravno na zakon pozvati i primjenom te klauzule zapravo zahtijevati povećanje naknade. I zato se to zove bestseller klauzula, što je jedna knjiga kod koje su autorska prava plaćena relativno malo, jer je autor bio primjerice relativno nepoznat, za neko vrijeme postane ostvari veliku financijsku dobit i onda autor ima pravo na izmjenu odredbe ugovora o naknadi. Iznimka od toga da ugovor o autorskom pravu, o raspolaganju autorskog prava mora biti u pisanom obliku je takozvani mali nakladnički ugovor. Dakle, ako je riječ o nekakvom članku, crtežu ili drugom autorskom prilogu u dnevnoj ili periodičkoj publikaciji, što uključuje i e-publikacije, onda to ne mora biti u pisanom obliku. Onda se može govoriti o usmenom ugovoru, ali nikada nećete takvim usmenim ugovorom dati nikome isključivo pravo za uvijek. Nego mu dajete zapravo, ako je riječ o takvom usmenom ugovoru, pravo jednokratnog izdavanja. Što kod e-knjige može biti problematično, jer kod recimo nekakve publikacije problematično, jer zapravo neće biti jasno koliko dugo će to ostati gore u nekim slučajevima, zbog čega bi ja u svakom slučaju preporučila da onda stavite pisani oblik gdje ćete vi vrlo jasno odrediti sve parametre, znači da se zna i koliko dugo nešto smije biti stavljeno na raspolaganje javnosti. Evo, ja sam se probala požuriti.